Pozdrav, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare na kojoj ćemo predstaviti kandidata za gradonačelnika Splita koji će braniti boje socijaldemokracije. Opće je poznata stvar da u sredinama, gradovima, općinama i županijama u kojima je SDP na vlasti, građani puno kvalitetnije žive. Stoga i Split ima šansu za promjenu. Ukoliko Splićanke i Splićani žele za svoju djecu građanski odgoj u školu, ukoliko žele za mlade ljude i za mlade obitelji dostupne i priuštive stanove s kojima neće morati ići u doživotno dužničko ropstvo, ukoliko žele domove umirovljenika za svoje očeve, majke, bake i djedove, i ukoliko žele otvorenu, transparentnu vlast koja će brinuti posebno o ranjivim skupinama društva, ali ravnomjerno razvijati Split, onda u ovim izborima imaju opciju i daće glas našem kandidatu Davoru Matijeviću. Već dugo godina u istim problemima u SDP-u, često smo se savjetovali i priprema se jako dugo za ovu funkciju i sve ono što radimo u Trogiru, detaljno prati i konzultira se i pita šta i kako promijeniti. Ono što je bitno da mora se shvatiti da Split mora biti jedna lokomotiva Dalmacije, da ne može djelovati kao samostalan otok. I mislim da je to jedna osoba koja jako brzo uči i napreduje u politici i da ga to jako, jako zanima i da se jako temeljito pripremio za ovu kandidaturu i za ovu funkciju. Mislim da ne postoji osoba u politici koja brže uči i prati detalje od Davora. Ono što je sigurno da je nešto mlađe od mene pa i malo temperamentniji, pa svakome zna reći u lice ono što misli, što nekad i nije dobro stvara neprijatelje, ali mislim da na kraju dana ipak to najbolje kad rečete svima ono što mislite. I za kraj ću samo reći da je Davor jedan pravi drug. Ja sam uvjeren da će povest SDP, odnosno Split, u pobjedu, jer je preuzeo organizaciju u najtežim trenucima kada je bila u prilično lošem stanju, što je isto slično iskustvo nakon poraza na izborima, i konsolidirao i da su spremni za preuzimanje odgovornosti za Split. Kažem da Split mora biti lokomotiva Dalmacije, da ne može Split stati na granici sa Solinom. Znamo koje sve probleme zajednički imamo, moramo i zajednički rješavati. Velika zahvala onome koji nas je danas okupio, a to je naš Davor. I ono što moram reći u samom početku i što me jako veseli je to što mislim da imamo nikad bolju, snažniju i jedinstveniju energiju u SDP-u Splita unazad nekoliko izbornih ciklusa. To je rezultat jednog velikog rada, velikog truda, ali i jedne nove energije, novih vjetrova koji pušu u našem i nacionalnom SDP-u. I siguran sam da na valu te energije, te snage, ali i rješenja za naše građane, Split opet može biti grad u kojem će SDP se ozbiljno potući na izborima. Zapravo vjerujem da može pobijediti na izborima. Svi volimo puno komunicirati koliko smo nesretni stanjem u našoj državi i društvu. Svi znamo kakve probleme imamo u našim lokalnim jedinicama, od prometa, gospodarenja otpadom, stanogradnje, obrazovanja, zdravstva i da se nabrajam sve teme gdje nam baš i ne ide najbolje u našoj zemlji, ali malo je oni koji imaju hrabrosti se uhvatiti u koštac i rješavati one glavne probleme naših sugrađanki i sugrađana. Iskreno možemo nastupiti i podržati kandidata. Često je bilo pitanje kako to ti, Ranko, sa Davorom možeš zajednički, ja moram reći mogu sa SDP-om. I to je možda najvažnija poruka. Svi su vam rekli lipe riči o suradnji do sada, ali mislim da je zaista došlo vrijeme za promijeniti stvar u Splitu, za podržati onoga ko želi biti kvalitetni gradonačelnik, a to je dobro. Hvala. Dobar dan svima. Davora poznajem nekoliko godina i poznajem ga kao beskompromisnog borca za Split. U njemu teče splitska hajdučka krv. On je najaktivniji gradski zastupnik. On je aktivan na ukazivanju problema grada Splita, dakle bilo kroz društvene mreže, ali ono što je važnije, ako s njim šećete po bilo kojem kvartu grada Splita, ljudi mu prilaze, dolaze, vuku ga za rukav i ukazuju mu na gradske probleme. Nikad ga nisu zanimale nikakve funkcije izvan grada Splita, jer je njemu Split sve. Davor želi ono što želimo svi, da SDP Splita bude prvi, a ne drugi. I zato Davor
za Split, kašta triba. Voditi Split nije lako. Voditi bilo koji grad, organizaciju, općinu, stvarno nije lako, ali Split je ipak posebna priča. I onda se postavlja pitanje zašto bi to i ko normalno želio. Međutim, Split je naš dom. Split je za sve nas najvažniji i dostojanstvo svakog Splićana i Splićanke, ono je zapravo što me pokreće da se bavim politikom. Nema važnijeg posla ni veće odgovornosti od toga da brinete o svom gradu, da ga gradite, držite urednim i čistim, unapređujete, čuvate za buduće generacije. I zato stojimo ovdje pred vama. Ne zato što je to lak put, nego zato što je to jedini ispravni put za mene. Hvala svima koji su danas ovdje, hvala vama medijima. Ovaj put se borimo za pobjedu, a činjenica da smo danas ovdje, u ovom sastavu i 8 mjeseci prije lokalnih izbora, pokazuje koliko smo ozbiljni u svoj namjeri. Budimo iskreni, u zadnje 3-4 godine Split više nije zarobljen divljaštvenom korupcijom kao nekada. Ali problemi ostaju. Imamo netransparentnost, neznanje, nerad, populizam. Sve to naši građani plaćaju i nažalost plaćat će još skuplje i još više u budućnosti. Pobijediti na izborima u Splitu nije lako, ali Ivica i Marijana Puljak su tu lekciju naučili, čak i kad to podrazumijeva kandidirati se u Zagrebu. Red prozivki, red izmišljenih neprijatelja i ratova, red populizma, red kreditnih zaduženja, red betona i glasovi su sigurni. Međutim, kroz ovo vrijeme oni su morali čuti i probleme građana, ali i trebali su se fokusirati više na probleme građana. Nažalost, u njihovom fokusu nisu rješenja, u njihovom fokusu nije građenje kvalitetnog sustava, niti pronalaženje najboljih ljudi. Sa Puljkom smo se upoznali i upoznali smo se sa njegovom politikom, znamo što radi i znamo čemu teži, ali danas, kao ni u kampanji, ne želim govoriti o njemu. Ne želim govoriti o krivcima koji su doveli da grad je danas na ovoj razini na koji jesmo i da sa jednom zavisti gledamo na gradove poput Zadra, poput Šibenika, poput Dubrovnika. To je ono sve što ne želim da se događa u mom gradu. Nama trebaju ozbiljni ljudi, trebaju nam ljudi koji imaju iskustva u upravljanju i treba nam jedan kvalitetan i organizirani sustav. Stanovnici ovog grada će uskoro plaćati najviše račune za odvoz otpada u državi. Karepovac ide prema zatvaranju, Lećevica ni blizu nije prema realizaciji. I naš otpad ćemo voziti stotinama kilometara dalje. Mislim da je taj proces povratka povjerenja birača započeo kad smo bili kroz rad u gradskom vijeću, kroz inicijative, kroz amandmane, kroz ono za što smo se zalagali i ukazivali probleme. Mislim da smo već sa tim počeli. Ono što je sada na nama u ovih 8 mjeseci, zato startamo na ovako rano, zato što smo već spremni, zato što ćemo imati dovoljno vremena da iskomuniciramo i naše programe, ali isto tako da prezentiramo naše ljude. Kad kažem naše ljude, ne mislim samo SDP-ove ljude, očekujem da ćemo biti stvarno jedna platforma šira koja će biti pravi predstavnik ljevice. Tako da siguran sam u dobar rezultat, ali kažem, danas nismo ovdje da bi politički preživjeli, da bi digli broj vijećnika, nego smo danas ovdje upravo da bi pobjedili. I autonomiju smo izražavali naš stav. Ja razumijem s jedne strane da je to bila možda nekakva šira slika i to smo u konačnici prihvatili kad su stranačka tijela donijela tu odluku. Na nama je bilo da izrazimo negodovanje, što i jesmo, ali činjenica je da se nikad niko nije miješao u rad gradske organizacije, jer inače bi to sve išlo nekim drugim tokom. Mislim da je SDP je demokratska stranka i nemojte zaboraviti, ako ću biti možda malo i iskreniji, znači, diskurs koji sam ja isto imao, upravo kad je bila ta koalicija u pitanju, to je nešto što nijedna druga stranka ne bi tolerirala. Znači, onakvu pobunu koju smo mi iskazali upravo spram te koalicije, to je bilo moguće samo u SDP-u. Tako da, isto kao što su oni poštivali, odnosno prihvatili su naš stav, isto tako smo mi prihvatili da su oni gledali širu sliku kad se ta koalicija u konačnici izglasala, ali evo kad su izbori prošli, gdje nažalost nismo uspjeli postići taj efekt da smijenimo HDZ, tu smo gdje smo u ovakvom sastavu. I ono što je, gledate neku opciju u Splitu drugu, kako će to izgledati, jer sigurno nećete se baš gladiti tijekom kampanje? Ovako što se tiče, imamo 8 mjeseci gdje ćemo biti apsolutno fokusirani prvenstveno na naš program i na samu kampanju.
još ne znamo ni koje će opcije biti, kako će biti konstelacija snaga, o tom potom vidit ćemo. Ali ono što svakako što se tiče samog tijeka kampanje, ne želim biti fokusiran, ne želim se uopće osvrtati na Ivicu Puljka, znači ovo što se tiče nas neće biti nikakvih ratova, niti želim pričati o njemu, želim pričati o problemima naših sugrađana i nuditi konkretna rješenja. Što se tiče samog gradonačelnika, on ima svojih 8 mjeseci, odnosno nešto malo manje još mandata, neka odradi to kako treba i kako može, ali mi ćemo biti usmjereni isključivo na kampanju i nećemo nastojati, odnosno nećemo dozvoliti da bude to previše blaćenja, previše ratova, jer mislim da od toga stvarno niko ništa nema. Moj stav prema Ivici Puljku svi su do sada saznali. Ja stvarno ne želim više trošiti vrijeme na to, želim trošiti vrijeme isključivo kako ćemo privući kvalitetne ljude u politiku, neovisno će li odabrati našu platformu ili neku drugu i kako ćemo komunicirati o svim problemima koji naši građani imaju. Vas zagovara drugi stadion, vaše mišljenje? Pa moje mišljenje bio je na gradskom vijeću, treba obnoviti Poljude, drugi stadion nam niti treba, pogotovo ne na toj lokaciji, ali nemojmo se uzrujavati, gradonačelnik obeća puno toga, to je još jedna stvar koju našu sreću ipak neće uspjeti realizirati, tako da od tog drugog stadiona stvarno neće biti ništa. Vidim da imaju muče se i sa ovom Poljudom. Dobro, spominjete platformu, znači li to da SDP neće izaći samostalno na lokalne izbore ili da se još pregovara ili... Znači da smo otvoreni za suradnju sa svim strankama koje dijele iste vrijednosti kao i mi, ali pojedincima. I to upravo je smisao da ne želimo najbolje među nama imati na našim listama, neovisno su oni članovi neke druge stranke koja nam je srodna ili nisu uopće članovi. To je naš fokus. Pa nikad bolje.